Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Ti nemaš pojma o snimanju videoklipa, praviš se da znaš, a u stvari truješ narod koji ti gleda klipove sa neadekvatnom kvalitetom tvoje videoprodukcije. To je dugačak naziv, a skraćeni naziv je Ti nemaš pojma o snimanju videoklipa. Mnogi su me od vas pitali kako da dođu do rezultata bijele pozadine koju ste ranije mogli vidjeti u mojim klipovima. Sada, nakon što sam došao u posjed adekvatnog računara, imam priliku da vam to prikažem. Pa, dakle, ova tema će biti kako srediti bijelu pozadinu za vaš vlog ili šta već snimate sa tim rezultatom. Prvo ćemo se osvrnuti na fizički setup vaše predprodukcije snimanja, a onda ćemo otići na postprodukciju, odnosno u montažu, u kojoj ćete dotjerati vaš rezultat na željeni nivo. Prvo što treba da uradite, ako to već niste uradili, je da pogledate moj najvažniji tutorial o snimanju videoklipova, a on govori o rasvjeti u snimanju videomaterijala. Znači, kliknite ovdje da pogledate videoklip o najvažnijem aspektu snimanja, o rasvjeti, a onda ćete se vratiti i nastaviti sa ovim klipom. Da bi dobili bijelu pozadinu, vrlo je bitno da znate nešto o rasvjeti u snimanju. Ne brinite, ja ću vas sačekati da to pogledate, a onda se vratite na ovaj klip. Ok. Sad kad ste to uradili, imate neko znanje o rasvjeti. Sada ostaje da nađete neku bijelu površinu koja će vam činiti pozadinu. Najjednostavnije je ako imate bijeli zid. A možete nalijepiti bijele papire, odnosno razdjelegnuti bijelo platno ili nešto tako. Jako je važno osvijetliti tu bijelu pozadinu da to svjetlo ne pogađa vas. Dakle, uzmete reflektor ili dva i osvijetlite tu pozadinu. Dok snimate, važno je da ta svjetla koja osvjetljavaju vas ne prave sjenu na toj bijeloj pozadini. Jer to će vam učiniti rezultat amaterski. Kada imate snimljen sirovi materijal sa bijelom pozadinom, primijetit ćete da čak i odlično osvjetljena bijela pozadina neće biti bijela nego siva. To ćete primijetiti u montaži. Dakle, još trebamo raditi na materijalu, a to ćemo srediti u montaži. Dakle, otvorimo fajl u Sony Vegasu ili bilo kojem drugom programu kojeg će koristiti za edit. Nakon što uradimo color correction ili neke dodatne efekte sa sirovim materijalom, ući ćemo u Event Effects i dodat ćemo efekt Color Curves. Dobit ćemo graf boja od bijele do crne, zatim ćemo ovu graf liniju koja je ravna dijagonalna linija pretvoriti u S formu. U preview prozoru ćemo vidjeti kako se pravi veći kontrast između onoga svjetlog i onoga tamnog što imamo u klipu. Taj kontrast će izbiti sve svjetlo, sive boje i pretvoriti ih u bijelu. Sada vidite kako bijela pozadina uistinu postaje bijela. Eto, tako ćete dobiti bijelu pozadinu za vaš klip. Podijelite ovaj klip i pretplatite se na Cinemania Vlog. Nećete se pokajati. Eto, pozdrav svima i, kako to inače biva, nemojte jesti žut snijeg. Yeah!